Veliki pozdrav svima, ja sam Anita Frajman, vaša doktorica sreće. U ovom videu želim vam objasniti kako sam i zašto završila cjelogodišnju edukaciju Master in Raw Food Nutrition, što mi je to dobroga donijelo i zašto sam baš odabrala ovu edukaciju na osnovu koje sam stvorila Free Age Food koncept prehrane. Moram reći kako sam cijeli život u kuhinji i kako sam prilično spretna u izradi raznih recepata, bilo da su to konvencionalne prirode ili ove sirove koje danas u najvećoj mjeri konzumiram. Kroz 5 godina drugačije prehrane ovladala sam receptima, ovladala sam teksturama, bojama, mirisima, okusima, kompaktnošću torti, naučila sam praviti različite zapravo recepte u sirovoj verziji onih jela koje smo naučili jesti konvencionalno i tako dalje. I željela sam ići korak dalje. Nije bilo lako pronaći izvor gdje bih mogla dobiti ono što trebam, s obzirom da standardni nutricionizam danas ne govori previše o sirovoj prehrani, zapravo oni poprilično malo znaju o tom konceptu, da kako nemaju vjerojatno dovoljno ni iskustva jer to je jedan doista specifičan oblik hrane. Većina edukacija koju sam pregledavala bazirali su se isključivo na pripremi hrane, dakle kako napraviti kremastiju tortu, kako napraviti bolje neke krekere, kako napraviti zdravije ili koje mlijeko, a da je biljnog podrijetla. To me dakle nije zadovoljavalo, nisam htjela edukaciju koja će biti vezana u samu pripremu, jer to već poprilično dobro znam i kreativno sam i shvatila sam sistem, nego mi je bilo bitno da razumijem kako tijelo funkcionira, što se točno događa s pojedinom namirnicom, na koji se način ona razgrađuje u našem tijelu, na koji se način apsorbira, zašto uopće jedemo, zašto ljudi doživljavaju spontane remisije ozdravljenja, da li je post toliko dobar, trebamo li uopće postiti, koliko hrana može pomoći ili odmoći u iscjeljenju tijela koje je i tako automatski proces. Jako sam zaista sretna što sam na tom putu pronašla pravu edukaciju. Kaže, traži, bit će ti dano, odnosno kad išćete, onda ćete i dobiti. Put me doveo do dvoje predivnih ljudi iz Amerike, koji se zovu dr. Rick i Karin Dina. Oni su bračni par koji imaju baš ono što meni treba, a to je da su liječnici, dakle da imaju formalno obrazovanje, da su također su još i kiropraktičari, da imaju 30 godina iskustva na sirovoj prehrani i da sa svim onim ljudima koji su neki, ajmo reći, pioniri zapravo u ovoj hrani, oni su u kontaktu ili su im to prijatelji ili su dakle u nekim interakcijama ili su izučili njihov rad. Zato jako sam sretna zbog ove edukacije, trajala je godinu dana, bilo je poprilično naporno sve učiti na engleskom, ponovo se vratiti u kemiju, ponovo se vratiti dakle u neke stvari koje su danas zaboravljene, učiti ponovo neke nove stvari jer nismo radili recepte kao što sam rekla, nego smo doista išli u dubinu razumijevanja funkcioniranja ljudskog tijela. To smo prošli kroz ove 4 knjige koje sam ovdje izložila da ih vidite, dakle 4 dijela smo imali edukacije, 4 ispita i završni ispit. Ono što mi se posebno svidjelo i zbog čega sam upisala ovu edukaciju je to što je ovo sve bazirano na znanosti. Dakle, dvoje liječnika koji edukaciju su vodili su zapravo znanstvenici po svojoj prirodi i nisu nam željeli oko ničega davati oprečne informacije. Zbog toga svaka rečenica koju su naveli, primjerice svima nam manjka B12 vitamina ili bilo što drugo, zapravo je bila potkrepljena sa referencama. Na kraju svake knjige dobili smo zapravo hrpetinu izvora koji su naravno linkani na određeno mjesto, ovisno što smo učili, gdje nam je točno pokazano koje su studije pokazale kakve zapravo rezultate. Neke stvari još uvijek nisu dovoljno istražene, tako da o nekim stvarima još uvijek ne znamo dovoljno. Ljudsko tijelo je, rekla bih, vrlo kompleksan sustav o kojemu još znamo tek manji dio, rekla bih, kako funkcionira. Ali oni su nam vrlo jasno u edukaciji dali do znanja oko kojih stvari još uvijek postoje oprečna mišljenja, oko kojih se studije ne slažu, koje su to stvari koje su sigurno provjerene, a koje stvari su još nedovoljno istražene i u kojima treba još produbiti znanja kroz prave kliničke studije. Neke studije naravno treba i zanemariti, to smo također naučili koje studije gledati, koje ne, zbog toga što je pitanje, što već i sami znate kroz život vjerojatno, tko je financirao pojedinu studiju. Ukoliko neki suplement, recimo X, netko gura na tržište i plati istraživanje, vrlo je vjerojatno kako će to istraživanje dati pozitivan komentar za takav suplement. Tako da su nas naučili na bazi podataka koja se zove PubMed, s kojeg su većina ovakvih medicinskih studija zapravo vađane van,
kako prepoznati one studije koje su plaćene, istraživanja koja su plaćena, da ne bih rekla namještanih rezultata, a kako one koje su doista stvarne i relevantne. Osim toga što su nam dali ovu edukaciju, oni također rade i savjetovanja. Stavit ću vam i edukaciju i njihov link u opis videa. Ukoliko nekog zanima, možete im se javiti. Dakle, oni prikupljaju vaše podatke, morate napraviti analizu vašeg tijela, određene laboratorijske pretrage, to im se poslati i nakon toga oni rade online savjetovanja s ljudima iz doista cijelog svijeta. Posebno mi se svidjelo to što imaju ne samo teorijsko znanje, već svoje životno, praktično. Dr. Rick je primjerice 5 godina radio na klinici koja se bavi sa postom i koja pomoću posta ozdravljuje ljude. Prošli smo nebrojen broj slučajeva ljudi koji su izliječili dijabetes, ljudi koji su izliječili tumore, ljudi koji su izliječili zaista različitu lepezu određenih bolesti. Zato mi je danas doista teško kad mi netko kaže da je dijabetes neizlječiva bolest, posebice tipa 2, i kako tome nema pomoći i kako je jedno rješenje inzulin kroz cijeli život. Ja znam da se to kosi s nekim klasičnim stavima farmaceutske industrije i cijelog zapravo medicinskog segmenta, ali jednako tako razumijem, odnosno ne mogu, kako bih rekla, šutjeti o tome kad sam i sama upoznala hrpu ljudi koji su se riješili određenih bolesti isključivo dozvoljavajući tijelu da se samo iscijeli, to jest konzumacijom pravilne prehrane. Tako da, nakon svih ovih godinu dana koja je bila doista naporna, moram reći, ali nije mi žao ni trunke truda i rada koje sam uložila u ovako napornu edukaciju i savladavanje nečega o čemu nisam puno prije toga znala, mogu evo sa ponosom reći kako sam je završila uspješno i kako sam dobila svoj certifikat da sam licencirana edukatorica za sirovu hranu. I zbog toga sam i ponosna i sretna što mogu svoja znanja dijeliti na van. Također sam shvatila da je ovaj raw food pristup kojeg oni imaju poprilično radikalan i potreban vjerojatno u nekim stanjima, zdravstvenim stanjima, odnosno u nekim izazovima sa tijelom ukoliko ih imate, ali moj se koncept Riječ Food bazira na jednom, rekla bih to tako, jednoj riječima it's up to you. Odnosno, pokušavam ljudima objasniti da sa malim promjenama svakodnevnim u prehrani, bilo da je to promjena samo doručka ili večere, jednog obroka se može napraviti puno i potpomoći tijelu da se samo iscijeli. Vrlo brzo kad promijenite barem jedan obrok, vi ćete vidjeti kakve to učinke ima na vaše tijelo i moja ideja nije da ja sad nosim transparente po cijeloj gradu, državi i šire, da je samo sirova hrana ispravna i da samo tim putem trebate krenuti, da sve drugo ne valja, da je sve sirovo super, a da je sve kuhano loše, dapače, čak nekad može biti i suprotno. Ideja je takva da vam dajem veganske recepte, da nećete naći ništa što je životinjskog podrijetla u mojim receptima, nećete naći ništa što je prekuhano, što je prepečeno i tako dalje. Uvijek mogu dati savjet, ovo bi bilo bolje, ali ukoliko već morate peći, dajte ispecite recimo do 120 stupnjeva ili tako nešto. Dakle, ideja je da imate znanje, jer najvažnija stvar koju sam dobila iz ove edukacije možda je da sam shvatila kako jedno istraživanje pokazalo u Americi da najvažnija varijabla koja ljudima omogućuje da dugoročno ostanu u određenoj prehrani upravo je znanje. I ja sad shvaćam, nakon što razumijem šta određena stvar čini našem tijelu, nekako vas pecka savjest doista ukoliko i dalje unosite u sebe otrov, a znate što to radi vašem tijelu. Evo, to je to bilo o mojoj edukaciji. Stavit ću sve linkove u opis videa. Ako nekog dublje zanima, drago mi je da možete i vi upisati ovu edukaciju ukoliko želite dublje ići u to. Ukoliko ne, možete pratiti mene, moja videa. Nadam se da ćete naći neki svoj dio u mojem konceptu 3H Food, da će vam to poboljšati život i da ćete moći napraviti određene iskorake i tako pomoći vašem tijelu da bude zdravije i sretnije. Veliki pozdrav svima!